Septembra 2013. godine, kad sam došao u Demokratsku stranku Srbije, bilo je raspad mjesnih odbora, svega je bilo 3 mjesna odbora. Tada zajednički snagama smo krenuli u osnivanju mjesnih odbora. Danas imamo 29 mjesnih odbora osnovanih sa imenima i prezimena predsjednih mjesnih odbora, sa članovima, brojevi telefona i sve ostalo. Bilo je reći po medijama da je napustilo oko 520 ljudi iz naše stranke. Ljudi koji su napustili stranku, to je broj njih 75, da imamo duplikata, tako dalje. Proverom ostalih članova možete vidjeti ovdje da su potpis skoro svi isti od jednog čovjeka. Neke ljudi smo kontaktirali koji nikad nisu bili naši članovi, su dugogodišnji članovi SPS-a, dugogodišnji članovi Demokratske stranke. Ovdje su se našli na ovom spisku. Tada smo donijeli odluku da više ne provjeravamo, jer od ovih koji nisu skroz provjereni, sve koga smo zvali, imali broje telefona, ljudi ne znaju. Nisu su bili članovi. Čak kaže jedni, već kad su me upisali, mogli su da stave pravilno ime i prezime. Znači, do sad ukupno imamo 986 koji je članova starih i novih. Mnogo starih članova koji su godinama bili izostavljeni su se vratili. Među njima je poznat jedan bivši Zoran Vučić, koji je bivši načelnik okruga i tako dalje. No, nebitno je. Bitno je jedna stvar, ova stranka po svim ovim pristupnicama mnogo se podmlađuje. Ima dosta pristupnica mladih ljudi. Sada će ići akcija i u toku je da se ide iz stana u stana, u kuću u kuću, i da se siguran glas i članstvo utvrdi.